Jutro dišeće, bregi su spali, a mesec još zaitište. Potiho se jutro rasklima na lesu i Pinterest na pleća se mde. Stara je mati išla za menom, nebo u zemlju. Dobro nam došli na današnje događanje pod nazivom Otvaramo svijetu vrata bajke na dlanu. Dozvolite da posebno pozdravim gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića. Župana Krapinsko-zagorske županije, gospodina Željka Kolara. Predstavnicu veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država, gospođu Elizabeth Blumenthal. Zamjenicu župana Krapinsko-zagorske županije, gospođu Jasnu Petek. Sve gradonačelnike i načelnike naših zagorskih gradova i općina pozdravljam i zahvaljujem se na ovako velikom odazivu. Pozdravljam i direktoricu turističkog ureda Turističke zajednice Krapinsko-zagorske županije, gospođu Sanju Škrinjar, i sve direktore turističkih ureda u našoj županiji. Pozdravljam i našu domaćicu, direktoricu Termi Tuhelj, gospođu Ivanu Kolar, i pozdravljam sve ostale uvažene goste. Još jednom dobro vam došli i u ime organizatora obećavam vam 1,5 sata vremena uživancije. Osnivači i članovi udruge Zagorje u srcu kada su došli na ideju za osnivanje udruge. Stoga ćemo vam na današnjem događanju, odnosno upoznat ćemo vas sa samom udrugom. Također ćemo najaviti jedan veliki događaj, to je otvorenje podružnice udruge Zagorje u srcu u Sjedinjenim Američkim Državama i imat ćemo projekciju jednog zanimljivog filma koji promovira naše Hrvatsko Zagorje, ne u Lijepoj našoj samo, nego i izvan granica Lijepe naše. Pozivam našu domaćicu danas, direktoricu Termi Tuhelj, koji su omogućili da se ovo događanje održi u ovom prekrasnom dvorcu Mihanović u Tuheljskim Toplicama, direktorica Termi Tuhelj, gospođa Ivana Kolar. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, poštovani organizatori, dragi gosti, čast mi je i zadovoljstvo što imam priliku pozdraviti vas danas u dvorcu Mihanović i zaželjeti vam dobrodošlicu u Termi Tuhelj, ni manje ni više nego povodom osnivanja podružnice za promociju zagorskih vrijednosti u Americi. Čestitam organizatorima tome na vrlo smijeloj ideji i na realizaciji istoga i vjerujem da će nam sigurno i to pomoći u dovođenju još većeg broja gostiju u naše prekrasno Zagorje. I sad pozivam organizatora koji se ovih dana puno preznojio oko organizacije, imao je puno posla. Pozivam predsjednika udruge Zagorje u srcu, gospodina Krešimira Koletića, da vam se obrati s par riječi. Izvolite. Malo treme, malo i emocija, ali zaista jedan lijep događaj. Za mene posebno, iskreno. Zagorje srcu, samo jedan dodatak, ispravak. Ne samo Zagorje, nego Zagorje i okolica. Znači, kontinentalni dio cijeli, mi ćemo se potruditi da promoviramo čim više možemo, čim više budemo u mogućnosti. Ujedno koristim priliku zahvaliti moje osobno ime, u ime svih članova udruge, na vašem odazivu, na vašoj potpori, vašem dolasku. Nadam se da ćete provesti tih 1,5 sata uvodnih trenutaka i da ćemo uspjeti prezentirati ono što mi želimo, a želimo i vjerujemo i vi. Hvala vam lijepa. 11 hiža sama čaka, već ju nigdo ne gledi. Samo ptiček nju se skrije, da
z oblakov dešť cúri. V mojem domu návek tu je červená chyža i taj breh. To mi nikdo setiť nemre, ni za celý ovaj svet. Da si vrnem cajte ja, stisnem k srcu sliku staru, vse me vleče vodo maju, svima onim kaj ih ni. Dva obloka rafu krivi, krov od slame još diši. Tu je ta červena hiža, na vrh brega još stoji. Da si vrnem cajte ja, sve me vleče vodo maju. Dva obloka rafu rivi, krov od slame još diši. Tu je naša stara hiža, na vrh brega još stoji. Tu je ta červena hiža, na vrh brega još stoji. Poštovani gledatelji, eto nalazi se u društvu gospodina Milana Bandića, gradonačelnika grada Zagreba. Dobro večer. Dobro večer, bolje vas našao. I vi ste uživali u ovom prekrasnom koncertu naše Tajči, ovoj prekrasnom događanju koje se dogodilo ovdje danas u dvorcu Mihanović. Pa malo vaši dojmovi. Praznik za oči i praznik za uši, a plus toga ja se ovdje osjećam u Tuhinskim Toplicama kao doma. Tu je pola moje obitelji. A je? Na tome ja sam tu doma. U biti ja gdje god dođem u Hrvatsku sam doma. To je krasno. Ali mislim da tako i ljudi osjećaju prema vama. Mislim da je obostrana ljubav. Meni se čini onak nekak, stvarno kam god dođemo, a da ste vi onak u daljini, svi počnu zapravo trčati za vama. Jer vas ljudi vole. Ljubav je dvosmjerna ulica. Pa eto, par riječi malo jeste bili na godišnjem odmoru? Kaj? Ste bili na godišnjem? Nema godišnjeg odmora, pa ja ne radim ništa. Ja radim, ja sam se prkala radeći. Odmah volim posao, radim i kad čovjek radi posao koji zna, voli, onda je to radi da izgušta, a kad radite posao izgušta, se odmarate, tako ja se radeći odmah. Znamo da volite sport, sad smo saznali da volite i glazbu. Pa volim glazbu, ne volim sve što je lijepo. Pa volim ja slušati svaku glazbu. Rekao sam praznik za čiju. Hvala vam lijepo, ne budemo vas više zadržavali. Eto, u ime svih gledatelja emisije Pjesma te zovem TV Jabuka, hvala vam lijepo. Hvala vama i gledateljima. Hvala za život. Jutro dišeće, na bregi su spali, a mesec još zajti ništa. Potiho sem odpeo, raskliman u lesu i pinkles na pleća sem stara je mati išla za menom, nemo u zemlju gledeć i ni mogla znati kaj sviram po duši i zakaj od včera ni stregel ni reč. Preveć smo toga povedat si šteli, a se
Petrovića. Dobar večer. Dobro večer, lijepi pozdrav vama, svim gledateljima. Skoro sam rekla dobar dan, ali nekako uvijek se mi emitiramo na večer, pa onda je... A i sumrak je, pa onda prigodno je reći večer. Jasno. Evo, ponovno smo na jednom krasnom događaju, na krasnom koncertu i jako dirljivom koncertu naše Dragin Tajči, koja nas je posjetila nakon dugo vremena. Malo nam je došla opet iz Amerike. Pa malo par dojmova o večerašnjem koncertu. Pa u ovom trenutku još je glava puna dojmova, teško ih je sažeti, ali evo, jako sam sretan i ponosan što je večeras na repertoaru bilo puno pjesama sa Krapinskog festivala, a to su sve pjesme koje ipak dušu diraju i uvijek nađu put do srca. Par riječi, možda neke novosti u zadnje vrijeme koje nismo čuli o Krapini, u Krapini, nešto posebno? Pa evo, sad to znači dolazi nam kolovoz, tradicionalna manifestacija, kod nas ljeto u Krapini, znači po 11. puta se održava. Sad smo malo proširili, više nije samo nedjelju, sad svaku subotu od 21 sat imamo kino pod zvijezdama, znači u atriju Gradske galerije, u dvorištu Gradske galerije se prikazuju filmovi. Nedjelja je već tradicionalno, znači poslijepodne od 17 sati na Hušnjakovom, uvijek nešto za mlade, znači uvijek svirka za dobar štimung, uvijek predstava, znači ne znam, imat ćemo Zuhru i da ne nabrajam sad sve predstave koje će biti. Znam vjerojatno i jedna web stranica gdje je to sve može se sve naći, znači i na internet stranici grada Krapine, na Facebook profilu grada Krapine, moram se pohvaliti da to sad imamo od nedavno, i na internet stranicama turističke zajednice. Uglavnom za svakoga se može naći nešto. Odlično. A onda slijedi i tradicionalni Krapinski festival. Nadam se da ćemo ga posjetiti sa našim kamerama. Ja se ne nadam, ja znam da ćete ga posjetiti. Nećemo moći odoljeti. Hvala vam lijepa. Nema problema, dapače. Brzo idu godine, sve prolazi, mijenja se, a ljubav u nama ostaje. Ne nosi možda više te narančaste haljine, a ljubav još ista je. Zadrli snove, život nas zove na neke nove obale. Vjeruju sebe, glavu podigni, na život pogledaj očima ljubavi. Loše brišemo, a dobro pišemo, na svijetu nisi sam, a sutra je novi dan. Sutra je novi dan. Draga naša Tajči, pa dobro nam došla ponovno u Hrvatsko Zagorje, ovdje u dvorac Mihanović u Tuhinskim Toplicama. Kako si ti nama? Odlično, evo još sam nisam se još oporavila od leta, ali zašto bi se oporavljala? Dobro nam je, lijepo nam je, evo odlično je, krasni event su priredili u grad Zagorju srce, došlo je puno uzvanika, gostiju, da sam sve prijatelje. Ali takav veličanstven koncert, toliko suza radosnica, ja nisam vidjela niti na jednom koncertu do sada. Ti si momak za pobjede, ti prave riječi bit će dovoljne, glava zvijezda na nebu sja, ti si onaj koji tajne zna. Hajde da udajemo ove noći, hajde da ljubi se u moje oči, koji su usni kao čokolada, ljubi se dobar dan. Draga Tajči, malo smo željni ipak čuti tvoje planove sljedećih nekoliko mjeseci. Znaš šta, ja sam ti jako teška za planove. Ja živim svoj život na jedan način da ja prepustim sve stvarno kako treba biti. Znaš, puštiš u Božje ruke. Dobro, planova normalno svi imamo i želja i discipliniramo, radimo da bi se to ostvarilo, ali onda kad se ne dogodi ne treba ići glavom kroz zid, nego jednostavno treba pustiti, dogodit će se kad je pravo vrijeme. I onda će se dogoditi najbolje na svijetu.
Moj album je završen, imam promociju, ću imati u New Yorku, jednu promociju ću imati u Cincinnatiju, znači radimo, stvarno se trudimo, promovirat ću Zagorje, i Zagreb, i Hrvatsku, kao što sam do sad. Ti si od danas znači predstavnica i predsjednica udruge Zagorje u srcu, podružnica Sjedinjenje Američke Države. Tako, i cilj nam je, cilj nam je promidžba i Zagorja, i kontinentalne Hrvatske, a i Hrvatske općenito. I na jedan sustavni način pomoći da se organiziraju neki izleti putovanja, da se osiguraju neki dobri paketi. Još recimo taj prirodni turizam je recimo jako interesantan. Pa i da se povežu ti naši ljudi u iseljeništvu i da se njima na neki način moguće lijepi programi i u Hrvatskom Zagorju, koji zaista ima. Znaš, meni se sviđa taj slogan koji smo uzeli, otvaramo svijet i vrata, bajke na vida. Jer Hrvatska općenito stvarno je bajka. Samo ju treba prepoznati, pronaći, prepoznati i onda jednostavno, eto vidiš, prirodni turizam. Bajka. Krasno. Mi imamo jednog predsjednika Republike Hrvatske, a ja bih rekla da si ti drugi predsjednik. Joj, nema tako daleko, ne, nisam ja baš. Ali smatram ovako, koliko daješ sebe u promociju Hrvatske, da stvarno zaslužuješ nositi tu lasku titulu zapravo predsjednice naše države. Gle, ono što ja mogu, to je stvarno podijeliti svoju ljubav i na jedan iskren način kroz svoju glazbu i kroz priče ljudi. Hrvatska ima toliko ljudi koji su vrijedni i od dvoraca i od hotela i država, to su ljudi koji u ovoj zemlji našu čini. Njihova duša, njihova srca, vjera i ja mislim da se to mora svijet. Draga Tajči, svaki intervju sa tobom me dirne, a posebno je ovaj. Moram ovako iskreno reći jer ja isto volim biti prilično iskrena. Hvala ti kaj postojiš i hvala ti na toj tvojoj ljubavi. Hvala. There's nobody around, we're gonna have some good clean fun. The kids are fast asleep, baby, it's just you and me. I want to tell you, dear, how I love when you hold me near. When you are gone, I hate to be all alone. So come on now, we're gonna have some good clean fun. Gospodin Krešimir Koletić, osnivač i predsjednik udruge Zagorje u srcu i organizator ove veličanstvene manifestacije koja se danas održala ovdje u dvorcu Mihanović. Pa dobro večer. Dobro večer, Tihana. Dobro večer vašim gledateljima. Pa bilo nam je krasno sa ovom ne svakidašnjem koncertu naše drage Tajči, koja nas je dirnula do suza. Niste jedini, moram priznat, niste jedini. Mislim da ste izabrali jako dobru i zapravo najbolju predstavnicu Hrvatske, a posebno znači vaše udruge Zagorje u srcu za Sjedinjenje Američke Države. Pa, uvjeren sam definitivno da jesmo. Dugo smo pripremali se, konstantno radili proteklih 5-6 mjeseci na tome i sve više sam siguran da smo ispravno postupili, pogotovo nakon ovog večerašnjeg događaja. Tajči dirnuta svim što se ovdje događa, ona je iskrena, spontana, eto, zapjevali smo zajedno na klupici. Kako je došlo zapravo do izbora Tajči? Pa gledajte, evo, s obzirom na posao, nekako iskustvo, uvijek tražiš nešto, gledaš, pa i treba se sjetiti naših ljudi koji su vani, koji već jesu i promotori godinama, a možda nisu javnosti na taj način niti prikazati. Javnost zna čime se oni sve bave. Malo popratiti, malo gledati, istražiti i evo, rezultati su ti. Ne? Ja sam rekla da Hrvatska ima jednog predsjednika, dr. Ivu Josipovića, a da bi se za Tajči moglo reći glad da je predsjednica i predstavnica Hrvatske u svijetu. Pa ja bi se složio s vama. Zato je ovaj izbor stvarno pun pogodak. Hvala vam lijepo. Par riječi možda o vašoj udruzi, Zagorje u srcu. Pa evo, u principu postojimo, službeno smo registrirani 14. siječnja ove godine. Mlada udruga. Jako mlada. Ali već ste došli do SAD-a. Jesmo, došli smo već do SAD-a, što govori da smo postavili dobre temelje.
Ja mislim da to i danas se vidilo. Dobri su ljudi uključeni, kvalitetno izabrani sa raznih segmenata polja, a bit će nas još i više. Bit će nas još i više i još kvalitetnih ljudi i iz drugog segmenta, tako da radit ćemo. Pa mi se onda veselimo o svakom vašem daljnjem projektu. Naša ekipa je spremna, uvijek kad nas pozovete, mi ćemo biti vrlo rado uz vas. Bez brige, budite uvjereni, zvaćemo vas na svaki naš događaj. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Somewhere